Motoklub Otpisani Prijedor je formiran 1. aprila 2017. godine sa ciljem okupljanja svih ljubitelja motosporta, kao i organizovanje humanitarnih akcija ljudima i porodicama kojima je pomoć neophodna. Ispred motokluba Otpisanog Prijedora došli smo u dom Čirkin polje za nezbrinuta lica da im uveličavamo današnji dan. U ime kolektiva i kluba Moto Otpisani poželio bi sve najbolje danas na ovaj vaskršnji praznik. Štićenici kao i radnici ove ustanove su srećni povodom posjete članova ovog motokluba kao i samih bajkera. Imam 41 godinu, iz Laktaža sam, Mahovljani, između Gradiške. Živimo ovdje dugi 30 godina u ovom domu, baš mi je fino. Volim društvo ovdje, svoje vaspitače, volim svoju porodicu, svoje prijatelje. Motoklub Otpisani, doneli jaja, cigareta i da se tucamo za jajima. Zdravo, Hristos vaskrse. Danas su došli iz motokluba Otpisani da podijele djeci ove ustanove jaja i cigarete. Mi smo im veoma zahvalni i iznenađeni smo sa njihovim gestom. Puno im se zahvalimo i želimo vam sve najbolje za vaskršnje praznike. Hristos vaskrse. Prema riječima člana motokluba Otpisani Prijedor Dejana Mašića, svakog mjeseca ovaj klub će organizovati humanitarne akcije ovakvog karaktera. Ovdje su momci ekstra, momci su dobri, prijatni, što je najbitnije, sloga vlada. Ja mislim da ćemo zavladati još i duže godina. Ovu akciju što smo napravili, to smo napravili čisto prvenstveno radi humanosti, jer ovima ljudima nisu oni ovdje ni gladni, ni žedni, ni goli, ni bosi, ni bolesni, što se tiče toga baš nešto previše, ali naravno u svakoj skupini mora biti neki izuzetaka. Međutim, došli smo ovdje da, da ih obradujemo, da im osmijeh na licu vratimo, da ih usrećimo onoliko koliko možemo. Motoklub Otpisani Prijedor za sada okuplja preko 20 ljubitelja motora sa osnovnim ciljem humanost na djelu, kao i promocija motosporta i grada Prijedora.